Evo, nakon utakmice sa Liverpoolom, Slaven Bilić, Slavene, čestitke najprije na osvojenom bodu. Vjerojatno ste zadovoljni sa nastupom vaše momčad. Jesam, gledajte, za doći tu i za osvojit bod na njihovom terenu nije lako. Pogotovo kad se zna da smo zadnju utakmicu izgubili 5-1 kući od Arsenala i kad primiš gol na samom početku, očekuješ da će još više pa samopouzdanje. Međutim, pogotovo sam zadovoljan s tim prvim poluvremenom gdje smo i pokazali odličnu reakciju i bili dobri i bez lopte i s loptom u prvom poluvremenu. Drugo poluvrijeme i dalje smo pokazali karakter, branjenje i sve to, međutim, falilo nam je da nastavimo, odnosno očekivao sam, znali smo da će Liverpool navaliti ono što se kaže, međutim, očekivali smo da ćemo biti bolji s loptom i da ćemo ih nastavljati, razbijati mu u najmanju ruku, razbijati im ritam, ali biti opasan i eventualno postići još koji zgoditak. Nažalost, to se nije dogodilo, tako da s tim dijelom igre nismo, objektivno trebali da nismo bili dobri. Međutim, i dalje smo pokazali kolektivnu obranu, karakter, timski rad i na kraju krajeva dobili jedan veliki bod za nas, pogotovo prije ove dvije velike utakmice koje nas očekuju kući protiv Burnleya i protiv Hala. Rekao sam pogodak poja i sjajna obrana u drugom poluvremenu također Randolfa. Je, Randolph je dobro, on je sam priznao malo, ne malo, on je recimo kriv za drugi gol, ali je pokazao i on izvanrednu individualnu reakciju, bio je dobar i prije toga, bio je dobar i poslije toga, pogotovo u tom trenutku na koji vjerojatno mislite kad je obranio on jedan, pa izgledao je meni savršeni šut Hendersona, što je bio ključni trenutak utakmice, jer osim tog momenta Liverpool je stiskao, da se razumijemo, oni su bili u drugom poluvremenu puno bolji od nas što se tiče gdje su bili, gdje se odvijala utakmica, ali nisu stvorili neke izgledne prilike i ta je bila najizglednija i kad je bilo potrebno, tu je bio Randolph. West Hamu je bio potreban u ovom trenutku jedan dobar rezultat, je li ovo rezultat nakon kojega se preokreće priča u drugom smjeru u korist momčad? Preokreće se samo ako mi iskoristimo sad i to da pobijedimo dvije sljedeće utakmice koje igramo kući. Znali smo, Bože moj, raspored koji imamo. Znali smo da imamo Tottenham, Manchester, pa Kup Manchester, Arsenal i Liverpool. Pokušali smo iz tih utakmica izvući što najbolje moglo. Izvukli smo dva boda. U nekima bili možda sretniji, a u nekima protiv Tottenhema nesretniji, jel tako? I nakon toga sad dolaze dvije utakmice kod kuće protiv protivnika koje će biti teške. Međutim, gdje jednostavno moramo nastaviti ovo što smo započeli sad. I moramo biti spremni ne samo fizički, ne samo kvalitetom, već i mentalno, jer će to biti vrlo dvije teške utakmice za nas. Hvala puno, Slavene, i čestitke. Hvala puno, Bog.